Lijepi pozdrav, evo danas sam se uputio prema jednoj posmatračnici vojnog tipa, naime sagrađena je 81. godine, 42 metara je visina, a sagrađena je u svrhu boljeg pregleda i kontrole svih vojnih vježbi koje su se obavljale na ovom području tadašnjeg vojnog poligona. Sam pristup je, ne mogu sa autom, treba ići pješke. Kao što vidite, ovi žuti stupići oni označavaju na kartama da se nikako ne smije ući ni sa jedne ni sa druge strane, znači striktno se držati ceste, jer još uvijek postoji kao mogućnost i vjerojatnost eksplozivnih naprava zaostalih od vježbi ili tako nečega, pa se treba strogo držati ovih putokaza. Evo dolazimo do same posmatračnice, ima već neki ljudi su gore, kut prije. Kao što sam rekao, smatračnica je željezne konstrukcije. Visina je 42 metara. I vjerujem da se sa nje pruža lijepi pogled na krajolik. Sad smo već ušli onako već duboko u jesen. Tako da su krošnje ovih drveća poprimile onu zlatnu i žutu boju. Ako uspijem da snimim ovo sa dronom, bit će još super. Ako ne, svakako će biti dovoljno i sam pogled sa osmatračnice. Evo, uspio sam se popet gore, znači na ovoj strani imam pogled prema Alpama, snijeg je pao, vidi se gore da su bijeli vrhovi, malo u nizini je magla, prema onoj strani tamo je znači grad Ulm i ovo je smjer prema Švicarskoj i Francuskoj, Francuskoj pa Švicarskoj. Onda ovdje u daljini imamo dvorac Liechtenstein koji sam posjetio. Onda desno imamo Schönbergturm, u daljini vidimo neka dva balona, pa ispod njih je onaj osmatračnica Hohenwarte gdje sam bio. Tu iza ovog brdašca znači dolazi grad Reutlingen i idemo desno, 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 dolazimo do dvorca Hohenneuffen na ovom brdašcu i tamo onda u daljini vidi se antena Stuttgarta. Vidi se malo Stuttgart, vidi se Esslingen, evo tamo dole ono dva dimnjaka, oni su se prije vidjeli ljepše kad sam bio na dvorcu Hohenneuffen. Šta imamo dalje?
Evo tu na sljedećem brdašcu vidim još neku osmatrašnicu, nekih 18 metara visine, tako piše. Nju ću isto posjetiti. Ovo je sad pravac prema smjer prema Geppingenu. Imamo par vjetroelektrana. Vani je hladno, 2 stupnja, vjetar je pušen, ovih 42 metra visine. Ali ovo je predivno što je jesen donijela ove zlatne i žute boje, tako da je pogled lijep. I ovo ispred nas je znači cijeli bivši vojni poligon za vježbe. Vi to ne osjećate, ne možete to primijetiti, ali pod nogama osjećam da se ova konstrukcija željezna zbog ovog vjetra koji puše ljulja nekih 10 cm lijevo i desno lagano, onako cima. Evo, odjavljam se sa ove lokacije, nadam se da ste uživali u ovom predivnom jesenskom pogledu na krajolik. Pogledajte ostale videa sa kanala ukoliko niste i do tad vidimo se na nekom novom zanimljivom mjestu. Lijep pozdrav do tada!